Pričamo o tematskoj točki. Ja sam na 27. sjednici Gradskog vijeća grada Pule, dakle 30. srpnja 2020. godine, zbog nemara vladajućih i brojnih divljih deponija u Puli predao amandman za nadopunu dnevnog reda sjednice točkom izvanredna rasprava o kvaliteti zbrinjavanja komunalnog i glomaznog otpada u Puli pod naslovom gospodine gradonačelniče popustite stisak, vi nas gušite u otpadu i smeću, potpis građani Pule. Drago mi je da je taj amandman, da li direktno, da li posredno, ali u svakom slučaju pridonio nekim konkretnim rezultatima. Pa i ova tematska točka dio je rezultata koji je proizašao i iz tog amandmana, ali i sličnih amandmana tijekom posljednjih godina općenito od strane oporbe. Moram kazati da smo po tome mi u oporbi bili dosta jedinstveni i da smo na neki način tu temu zajednički čak i gurali. Podsjetit ću da sam na tog 30. srpnja išao toliko daleko da sam čak i kazao da ukoliko se taj problem ilegalnih odlagališta glomaznog otpada ne riješe, da onda možda grad Pula ne bi trebao više biti grad prijatelj djece, već grad prijatelj glomaznog otpada. Vidite kako to kada se, premda se netko u redovima vladajuće stranke bunio protiv, mislim da je tada bilo to nazvano cirkusa, i znam i tko, sad sam se sjetio, gospodin Cimolo, vidite kako zapravo na taj jedan način i mediji se lakše zakače, pa evo dođemo na kraju krajeva i do rješenja toga problema. Zašto? Zato što sam čuo u lokalnim medijima, i sada je gospođa pročelnica to lijepo opisala, da će se taj problem riješiti praktički do kraja tekućega mjeseca, do kraja listopada. To je još jedno 9 dana i držimo vas za riječ i čekat ćemo da prođe tih 9 dana i da vidimo kako je to sve riješeno. Meni je, moram priznati, bilo s jedne strane drago čitati u lokalnim medijima, sad ću vam reći kada je to bilo jer tu imam te dokumente. Evo, dakle, 5. listopada 2020. godine, to je znači prije nekih 2 tjedna, u jednom lokalnom dnevniku izašao je taj pobjednički članak, grad Pula kreće u definitivni obračun s ilegalnim odlaganjem otpada, pa se onda u tekstu navodi, ja citiram, plan čišćenja ilegalnih deponija, glomaznog otpada na području Pule. Predstavnici su grada najavili na konferenciji za novinare kod Šumice na Valdebeku, pa je rečeno da je cilj pronaći sistem kojim ćemo spriječiti ilegalno odlaganje otpada u prirodu, da je naša želja, to sad citiram kako ste vi iz gradske vlasti rekli, da je želja sanirati i temeljito očistiti sve lokacije na kojima postoji problem onečišćenja, osigurati te lokacije nakon čišćenja i to fizičkim preprekama, odnosno rampama, te da je tu iskazana jedna volja uspostaviti video nadzor, organizirati bolju ophodnju komunalnih redara u suradnji sa mjesnim odborima. Direktor Herkulane, gospodin Igor Star, je čak izdvojio problematične lokacije, a vi ste, gospodine predsjedniče Gradskog vijeća, rekli, doslovno citiram, želimo perfekcionirati informiranost građana, da budu što bolje informirani o svojim pravima i mogućnostima gdje mogu odlagati otpad. Mogu vas samo pohvaliti na tome, ali s druge strane, nadam se da će se problem riješiti i onda me opet malo ne da mi mira logički postaviti činjenicu da se zaista preko 10 godina vuče taj problem i da ćemo ga sad najednom u jednom mjesecu u potpunosti riješiti. Pa onda je moj zaključak da su ili stvarno pod navodne znake cirkusi sa gradom prijateljem glomaznog otpada ovaj put profunkcionirali pa ste se zato malo poplašili pa ćete riješiti, ili je od uvijek to bila mogućnost da se riješi, nego iz nekog razloga ste to odgađali. Naime, čega se ja bojim? Ja se bojim da to ne završi kao jedna ABC strategija rješavanja, pod navodne znake, rješavanja gradskih problema. A imali smo priliku svjedočiti već nizu slučajeva tih ABC strategijama. To vam je A.
objavi se u jednom lokalnim novinama naručeni, plaćeni novcima poreznih obveznika PR tekst sa obaveznim naslovom, tekst realiziran u suradnji itd. B. Gradonačelnik i ekipa se fino narihtaju u poze, prigodno se poslikaju uz silna popratna obećanja i ružičaste planove. I C. Nakon kraćeg vremena sve se zaboravi, osim dakako PR članka u novinama, on ostaje za vječnost. Iz tog razloga, bez obzira što trenutno zaista izgleda da će se taj problem riješiti i ja se iskreno tome nadam i iskreno držim fige da će to tako biti, gospodine predsjedniče gradskog vijeća, morat ćete mi dozvoliti ipak da imam određenu skepsu dok ne vidim da je problem zaista riješen. Dakle, riječ je o mjesecu listopadu 2020. godine, to je ovaj mjesec, imamo još 9 dana i mogu samo kazati, gospodo, držimo vas za riječ. Hvala lijepa.